višegodišnje podrške i partnerstva, predstavnici banke danas su posjetili SOS selo u Sarajevu te razgovarali o budućoj saradnji. Također, za mališane su obezbeđeni prigodni pokloni. Raiffeisen banka i SOS dječja sela su u prijateljskom odnosu već 20 godina, te dijelimo iste vrijednosti kada je u pitanju podrška ranjivim segmentima društva. Ponosni smo što smo dio ovog projekta koji djeci pruža odrastanje u toplom porodičnom okruženju. Pored financijske podrške, ovu organizaciju podržavamo i kroz volonterske aktivnosti naših zaposlenika. Ove godine obilježavamo više od 20 godina saradnje sa Raiffeisenom i sada već slobodno možemo reći da je Raiffeisen za nas puno više od donatora. Oni su prijatelj i oslonac, partner SOS-a.